vas. Čvrsti objekti, toga smo uz pomoć Sisačko-moslavačke županije i grada Gline uspjeli naći privremeno rješenje. 750 kvadrata ovog objekta je za mene, koji evo danas prima naše učenike. 8 sati u školu, nakon 8 mjeseci ulaze učenici viših razreda, a evo u 10 sati onda svečano dočekujemo našu šačicu prvašića, na koje smo evo izrazito sretni i ponosni i zahvaljujemo roditeljima i njima na povjerenju što su odabrali našu školu. Da, evo, pred nama je javna nabava vezano za izradu dokumentacije obnove i evo, već od sutra startamo sa novim radovima i sa novim planovima povratka u trajni objekt. Za sada smo ovdje, evo, narednih 18 mjeseci, to je nekakav plan, evo, ponavljam, i uz pomoć ministarstva i županije i grada, da se u onoj tamo trećoj školskoj godini koja je pred nama vratimo. Koje trebate znati, oni će vam iznijeti oko svega onoga što tiče. Razrednici su vam tu na raspolaganju, stručna služba škole kao i uvijek. Tako da vam još jednom želim od srca dobrodošlicu. Dobro jutro, ovog sunčanog jesenjeg dana.